Seminar Mudrost perimenopauze kreirala sam za sve one žene koje osjećaju da perimenopauza može biti najbolji period njezinog života, a ne znaju kako to ostvariti. Naime, doista perimenopauza je tu da bi nam pomogla da se vratimo sebi i da napravimo čistku u životu. Većina nas je do sada išla kroz život radeći za petero, vukući teret i svoj i tuđi i prelazeći preko svih svojih granica. I jednostavno se tijelo umorilo i tijelo niti može niti želi više na isti način. Umjesto da to doživite kao svoju slabost, vrijeme je da naučite kako se sprijateljiti sa svojim tijelom i dozvoliti mu da vam pokaže svoju mudrost. Da vam pokaže što mu je potrebno u ovom periodu života. Ako to učinite, ako poslušate svoje tijelo, neće više biti potrebe niti za valuzima, niti za nesanicama, niti za problemama sa kilogramima, niti s problemima sa promjenama raspoloženja, niti bilo kakvim drugim simptomima perimenopauze. Naime, perimenopauza u tom slučaju zaista postaje najbolji period našeg života. Na ovom seminaru učit ću vas kroz 2 dana raznim tehnikama i metodama kako da možete vi svaka za sebe čuti ono što vaše tijelo treba. Kako možete prepoznati što u vašim životima više ne funkcionira i što treba promijeniti, pročistiti. Naučit ćete kako se brinuti za sebe na svakodnevnoj razini, dovoljno se resursirati, znači dovoljno stvari i aktivnosti unositi u svoju svakodnevnicu koje će vam pomoći da budete zdrave, stabilne, mudre i sretne. Ukoliko to ne učinimo, perimenopauza će biti kaos. Od toga da će nas bacati na sve strane, da ćemo malo biti plačljive, malo ćemo biti dobre volje, pa ćemo biti van sebe, pa jednostavno nećemo moći više ni poloviti kako se osjećamo. Će nam biti u totalnom zamagljenju, tijelo će se debljati, osjećat ćemo se loše u našim tijelima, patit će nam i život i odnosi, a najviše mi same. I zato još jednom pozivam vas da mi se pridružite na ovom prekrasnom ženskom seminaru kako bi zajedno napravile promjene i zajedno zaživjele jedan divni period našeg života. Vidimo se.